Spremi ideje za doručak i ručak. Uz vrhunska gotova jela, nareske i paštete. Tradicija kvalitete pretvorena u blago koje čeka da ga otkrijete. Premi, blago okusa iz Menproma. U emisiji Crno i bijelo danas donosimo. Naknade za vodomjere u stambenim objektima neće biti ukinute. Godišnje revizije civilnih žrtava rata. Podignuta optužnica protiv Nasmera Karića iz Gračanice. Iz Tuzlanskog kantona 22 autobusa sutra će krenuti ka Potočarima. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Pomiriši cvijet i zaroni u ultra svijet. Ultra plus ponuda sa 5KM na računu. LG L40, Huawei Ascend Y530, Nokia Lumia 520. Uz super bonus. Dajmo više. BH Telekom. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Na osnovu odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine od 23. januara ove godine, kojom je utvrđena povreda prava optuženog Novaka Đukića, Vijeće apelacionog odjeljenja suda Bosne i Hercegovine istog dana donijelo rješenje kojom se obustavlja izvršenje kazne dugotrajnog zatvora osuđenom Novaku Đukiću. Optuženi je po navedenom rješenju odmah pušten na slobodu s obzirom da je ukidanjem drugostepene presude suda Bosne i Hercegovine prestao da postoji zakonski osnov za dalje izdržavanje kazne zatvora osuđenog. Općinsko vijeće Tuzla je na jednoj od posljednjih sjednica jednoglasno prihvatilo podnesene zahtjeve da se pristupi izmjeni odluka naplate komunalnih usluga za odvoz smeća i distribuciju vode u kolektivnim stambenim objektima. Do izmjena će svakako doći, ali naknade za vodomjere u stambenim objektima neće biti ukinute. Naplata takse na vodomjere u kolektivnim stambenim objektima prema kojoj su svi stanari plaćali jedan kolektivni vodomjer kao da je instaliran u svakom stanu neće biti ukinuta. Naime, Općinsko vijeće Tuzla nije donijelo zaključak da se naknada ukine, nego odluku da se naknade preračunaju i analiziraju posebno za svaku zgradu. Nama predstoji posebna analiza da uradimo svaki ulaz pojedinačno i da sačunamo tu naknadu ovisno o broju stanova, profilima vodomjera, negdje ima jedan, negdje više, i da izbacimo za svaki ulaz. Visina naknade će, kako ističe Džambić, biti formirana na osnovu popisa više od 20.000 stambenih objekata na području općine Tuzla, ali i profilu i tipu vodomjera te broju stanova u kolektivnim stambenim objektima koji su priključeni na vodomjer. Tako da će neki stanari i dalje plaćati visinu naknade u iznosu od 2,5 konvertibilne marke, a neki možda i više. Mi vodomjere smo dužni održavati, baždariti, mijenjati 5 godina i tako dalje. To su propisi državni, prema tome tu akciju koja je vijeće poduzelo, ono nije ni slučajno pokušalo da zaustavi taj proces koji radi, nego samo da se izvrši nekakva, da kažem, ravnopravnost. Iako se podiglo dosta prašine oko ukidanja naknade za vodomjere u kolektivnim stambenim objektima, prema informacijama koje smo dobili iz Tuzlanskog vodovoda, ona neće biti ukinuta. U predstojećem periodu javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija početi će sa realizacijom odluke Općinskog vijeća Tuzla, uraditi popis stambenih objekata na području općine Tuzla. U međuvremenu, dok ne bude donesena zvanična odluka o izmjeni visine naknade, građani će nastaviti plaćati račune za vodu kako su to radili i do sad. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Nasmera Karić, zvanog Nasko iz Gračanice. Optuženi se tereti da je u svojstvu direktora i odgovorne osobe u preduzeću Nasko sa sjedištem u Orahovici u namjeri da izbjegne tačan obračun i prijavu PDV-a oštetio budžet i građane Bosne i Hercegovine za iznos od 511.209 konvertibilnih maraka. A zahvaljujući projektima realiziranim od strane Federalnog zavoda za zapošljavanje, više osoba sa područja Tuzlanskog kantona već je dobilo zaposlenje. Prijave na konkursu i dalje u toku, te iz nadležne službe pozivaju poslodavce da apliciraju.
Do 1. jula ove godine za program Prilika za sve na području Tuzlanskog kantona prijavilo se 476 poslodavaca, koji bi trebali zaposliti preko 700 osoba različitih zanimanja i stručne spreme. 231 osoba je već zaposlena, odobreno je blizu 500 zahtjeva. Riječ je o mjeri koja podrazumijeva zapošljavanje nezaposlenih osoba bez obzira na radno iskustvo, dob i stepen obrazovanja, uz zasnivanje radnog odnosa na period od 6 mjeseci. Program Prvo radno iskustvo, odobrena su do sad 140 zahtjeva, potpisano je 46 ugovora za zapošljavanje 51 osobe, za što je potrebno izdvojiti iznos od 168.306 konvertibilnih maraka. U okviru programa realizuje se i sufinansiranje sezonskog zapošljavanja oko 100 osoba sa područja Tuzlanskog kantona. 60 nezaposlenih osoba iz našeg kantona dobi više od 40 godina, bez obzira na radno iskustvo i stepen obrazovanja, također će dobiti priliku za zaposlenje. Za ovaj projekat do sada se prijavilo 12 poslodavaca, te su zaposlene 43 osobe. Također bih istakao da prijave na ove programe još uvijek traju. Dakle, poslodavci i zainteresovane osobe još uvijek mogu kontaktirati Federalni zavod za zapošljavanje putem njihovog web sajta i slati prijave na ove programe. Podsjećamo, ovim programima u Tuzlanskom kantonu je planirano zapošljavanje oko 2000 osoba raznih profila i zanimanja. Uzimajući u obzir činjenicu da je tokom juna u službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona prijavljeno 1950 novih osoba koje traže zaposlenje, a zbog zaposlenja su se odjavile 2024 osobe. Na ovaj način se zasigurno otvara mogućnost smanjenja broja nezaposlenih osoba. Blizu 2000 građana sa područja Tuzlanskog kantona ostvaruje pravo na mjesečnu naknadu kao civilna žrtva rata. Kako bi se spriječila zloupotreba, kontinuirano se provodi proces revizije. Iz resornog ministarstva napominju da je zabilježeno više slučajeva nemogućnosti ostvarenja prava na ovu naknadu. Na području Tuzlanskog kantona ukupno je registrovano 1794 korisnika naknada za civilne žrtve rata. Riječ je o osobama koji su pretrpjele posljedice rata, bilo tjelesno ili duševno, a kojima je postupkom revizije utvrđeno pravo na ovu pomoć. Naime, nakon što centri za socijalni rad donesu rješenja za civilnu žrtvu rata, resorno ministarstvo pristupa tom procesu. Ova odluka stupila je na snagu izmjenama zakona na federalnom nivou 2006. godine. Svrha revizije je da se preispita prvostepeno rješenje koje je doneseno od strane centara za socijalni rad, a na osnovu relevantne dokumentacije. Ima slučajeva dosta. Znači da Centar za socijalni rad odbije, znači, zahtjev stranke, jer nema, recimo, odgovarajuću tu dokumentaciju, neko uvjerenje, da je, recimo, uvjerenje civilne zaštite, da je, recimo, bilo ranjavanje, oštećenje tog organizma. No u svakom slučaju ljekarska komisija formirana od strane Federalnog resornog ministarstva utvrđuje stepen oštećenja civilne žrtve rata da bi se ostvarilo pravo na novčanu naknadu, odnosno ličnu invalidninu. Kako navodi Divjaković, stepen invalidnosti mora biti najmanje 60%. To je jedna vrsta i tada se utvrđuje lična invalidnina, da kažem, pravo na ličnu invalidninu. U tom postupku on ima i pravo na ortopedski dodatak i pravo na tuđu njegu i pomoć od strane drugog lica. Imajući u vidu činjenicu da je Tuzlanski kanton jedan od najzagađenijih kantona minama, od kojih se nerijetko, nažalost, bilježe i stradanja osoba te veliki broj nestalih civila u ratu, zahtjevi za ostvarenje prava na ovu pomoć kao civilna žrtva rata će se i dalje predavati. Centri za socijalni rad prosljeđuju resorno ministarstvo prvostepena rješenja, a ministarstvo donosi konačnu odluku o ostvarenju prava na invalidninu. Sve je spremno za obilježavanje 11. jula, dana sjećanja na genocid u Srebrenici. U poslijepodnevnim satima u Potočare su stigli sudionici Marša mira, koji će sutra prisustvovati klanjanju dženaze i ukopu 175 žrtava genocida.
Nakon što su prenoćili u mjestu Mravinci, više od 5000 učesnika tradicionalnog marša mira Nezuk Potočari jutro su nastavili pohod kojim odaju počast žrtvama genocida 1995. godine u Srebrenici. Njihov, kao i dolazak drugih učesnika marša mira u memorijalni centar Potočari, očekuje se danas. Pred večernjim satima očekujemo marš mira da dođe u memorijalni centar u Potočari iz pravca Nezuka prema Potočari, žepe prema Srebrenici. Zatim ove moto i biciklističke maratone i maratone iz Vukovara, ovi maratona, to je već večeras počinje da se na neki način ulazi u finalnu fazu. Kaburi za ukop 175 žrtava srebreničkog genocida već su iskopani, a tabuti sa posmrtnim ostacima u memorijalni centar Potočari stigle su jučer u poslijepodnevnim satima. Za sutra, prije početka vjerskog obreda i ukopa žrtava, bit će upriličene još neke aktivnosti. Za sutra, već od 9 sati ujutro doček zvanica, ljetni univerzitet u 10 sati, u 10 sati počinje komemoracija i naravno u 12.30 već vjerski dio, čim ćemo uklanjati dženazu još 175 žrtava i time zaokružiti na neki način 11. julija, već 13. jula. 17. će biti izvršene posjete masovnim pratištima kao i svake godine i mislim da će sve ići onako kako smo i planirali. Duraković ističe da će osobama koje zastupaju određene državne institucije biti omogućeno da se obrati prisutnima, ali bez političkih govora, jer Potočari nisu mjesto za predizborne ili bilo kakve druge kampanje. Kako bi sve proteklo u najboljem redu i kako bi se na dostojanstven način oprostili od žrtava genocida, formiran je i operativni štab Federalne uprave policije radi koordiniranja aktivnosti policije na prostoru Federacije Bosne i Hercegovine. Stalno zasjedanje štaba počelo je danas i trajaće do završetka svih aktivnosti 11. jula. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela je odluku kojom se 11. juli 2014. godine Dan sjećanja na genocid u Srebrenici proglašava danom žalosti u Federaciji Bosne i Hercegovine. Kako je za radio televiziju Slon potvrđeno iz gradskog i prigradskog saobraćaja Tuzlanskog kantona, iz ovog preduzeća su organizirana 22 autobusa za prevoz građana na dženazu u Potočare. Autobusi sa svih stajališta polaze sutra u 6 sati, a riječ je o stanicama Ževinice, Ciljuge, Kladanj, Stupari, Hotel Tuzla, Slavinovići, Mihatovići, Siminhan i Gornja Tuzla. Budući da živa u termometru ovih dana prelazi 30 stepeni Celzijusa, važno je pridržavati se preporuka ljekara. Posebnu pažnju treba posvetiti unošenju dovoljne količine tekućine, kao i izbjegavanje boravka na otvorenom u periodu kada sunčeve zrake imaju najveći stepen djelovanja. Uslijed djelovanja visokih temperatura građani bi trebali poduzeti sve preventivne mjere i poslušati savjete ljekara kako bi izbjegli zdravstvene probleme koji su vezani za prekomjerno izlaganje toploti. Prije svega tu se misli na sunčanicu, toplotni udar i u najgorim slučaju pojavu toplotnih grčeva. Obavezno je oni koji ne moraju da izlaze na sunce da ne izlaze između 11 ujutru i 5 popodne, tada je djelovanje sunčevih zraka najjače i tada postoji najveća opasnost od oboljevanja ako se dugo vremena zadržavamo na suncu. Tokom djelovanja visokih temperatura potrebno je uzimati veće količine vode, čaja i sokova koji nisu previše zaslađeni, kako bi se nadoknadili gubici tekućine. Pojačanim znojenjem ljudski mozak štiti organizam od povećanja tjelesne temperature. Ukoliko je nivo tekućine u organizmu mali, postoji opasnost od pojave dehidracije. Postoji jedan znak koji nama naš organizam daje kad je to vrijeme da se uzme tekućina, znak je taman urin. Znači moramo obratiti pažnju, ako je urin taman, to je znak da nam fali vode u organizmu i da moramo da uzmemo tekućine. U vrućim ljetnim danima potrebno je izbjegavati konzumiranje alkohola jer njegovim konzumiranjem može doći do povećanja tjelesne temperature. Ukoliko osobe moraju izaći vani, potrebno je da se adekvatno obuku. Glavu je potrebno zaštititi kapom, šeširom ili bijelom maramom. Direktnim djelovanjem sunčevih zraka na mozak postoji opasnost od pojave sunčanice, toplotnog udara ili u najgorim slučaju toplotnih grčeva.
I za sam kraj preporuka da pogledate portal www.rtvslom.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslom.ba. Preporučujemo da pogledate i YouTube kanal RTV Slom Tuzla i snimak emisije, te naš teletekst i Facebook stranicu. Do gledanja, lijepan pozdrav!